Projekt stavi pravu stvar na pravo mjesto, kako je bilo i rečeno, ukupna vrijednost projekta iznosi 4.945.708,54 kune, od toga EU sufinancira 3.600.000, a preostali iznos će snositi grad Zagreb. Ugovor o dodjeli bespovratnih sredstava je sklopljen 14. veljače 2019. a planirano vrijeme projekta je do 7. kolovoza 2020. Tijekom 2019. godine grad Zagreb je provodio sve javne nabave o kojima ćemo vam kasnije sve reći. Ciljane skupine projekta su svi građani grada Zagreba, djeca, mladi, udruge, poduzetnici, mediji, turisti, zaposlenici u gradskim upravnim tijelima, Zagrebačkom holdingu, trgovačkim društvima u vlasništvu grada. Cilj projekta je educiranje i informiranje građana na području grada Zagreba o odgovornom postupanju s otpadom i povećana razina svjesnosti o potrebi osobnog doprinosa građana grada Zagreba.